hrvatske samostalnosti 1991. do kraja 2023. u cestovnom prometu u Hrvatskoj je život izgubilo 18.069 osoba. To je dvostruko više od ukupnog broja poginulih i nestalih branitelja u Domovinskom ratu. Prema Nacionalnom planu sigurnosti cestovnog prometa RH od 2021. do 2030. strateškom dokumentu koji je donijela vlada u srpnju 2021. s ciljem podizanja razine sigurnosti cestovnog prometa do 2030. godine, broj poginulih na našim cestama bi se do 2030. u skladu s evropskom inicijativom trebao smanjiti za 50% u odnosu na baznu 2019. odnosno pasti ispod 148 osoba u jednoj godini. Nažalost, recentni podaci nisu optimistični i ne djeluju kao da će to biti ostvarivo. U prva tri mjeseca ove godine na hrvatskim cestama smrtno su stradale 52 osobe, odnosno 36,8% više nego u istom razdoblju lani, kada je život izgubilo 38 ljudi. Ukupan broj poginulih u prometu u 2023. je bio 274, samo jedan poginuli manje nego 2022. U prva tri mjeseca 2024. Značajno je porastao i broj nesreća s lakše i teže ozlijeđenim osobama. Dakle, sasvim je izvjesno da o planiranoj tendenciji smanjenja poginulih i povrijeđenih ne možemo govoriti. Na sigurnost prometa na cestama bitno utječu tri elementa: ponašanje vozača, stanje prometne infrastrukture i zakonodavni okvir. Na ponašanju vozača, odnosno usvajanju prometne kulture, trebaju sustavno raditi sve institucije društva. Policija, na stanje prometne infrastrukture pak bitno utječe suradnja svih segmenata u društvu koji se bave prometom. Velika je odgovornost na policiji koja mora svim tijelima državne i lokalne razine, koje ih mora uputiti da poduzmu mjere na sanaciji, na detektiranju i sanaciji crnih točaka. Potrebno je povećati broj pješačkih i biciklističkih staza te ih odvojiti od motornih vozila. U trećem segmentu treba revidirati Zakon o sigurnosti prometa na cestama. Između ostalog, važno bi bilo i analizirati je li reforma koja se dogodila početkom 2022. u Ministarstvu unutarnjih poslova pridonijela da se ciljevi zacrtani u Nacionalnom planu sigurnosti cestovnog prometa sada čine neostvarivim. Naime, u siječnju 2022. vlada je donijela uredbu o izmjenama uredbe o područjima, sjedištima, vrstama i kategorijama policijskih uprava i policijskih postaja. Pitanje je jesu li tim izmjenama postignuta planirana poboljšanja u sigurnosti prometa na cestama. Prema navedenim podacima izgleda da nisu. Pritom zasigurno znamo da na našim cestama nema dovoljan broj prometnih policijskih službenika koji nas mogu zaštititi od obijesnih i neodgovornih vozača. Naime, ako se zna da je na nekom području učestala kontrola u prometu, vozači obično na tome području izbjegavaju kršenje prometnih propisa. Nažalost, naš mentalitet potvrđuje da se tek pod prijetnjom sankcija pridržavamo prometnih pravila. U svjetlu nedavne nesreće u Vojniću, kada je mještanin autom divljački nasrnuo na bicikliste, taj je događaj uglavnom okarakteriziran kao nacionalistički, a manje se spominje da je čovjek imao 3 promila alkohola u krvi i da je bez problema cijeli dan u takvom stanju vozio lokalnim cestama. Ne spominje se ni činjenica da je 2022. ukinuta policijska postaja Vojnić i od tada je na tom vrlo osjetljivom terenu, migracije, granice, dvije državne ceste, bitno smanjena kontrola prometa. Osim toga, valja navesti da mobilna jedinica prometne policije u ravnateljstvu policije, koja je zadužena za provođenje nadzora nad vozilima u cestovnom prometu na području cijele Republike Hrvatske, prema uredbi unutarnjem ustrojstvu MUP-a, ista ima sistematizirano 51 radno mjesto. A pomalo nevjerojatno zvuči podatak da je isto toliko radnih mjesta sistematizirano i u samostalnoj službi za suradnju s vojnim ordinarijatom u Republici Hrvatskoj u okviru kabineta ministra. Postavljamo pitanje na koji način će ministarstvo, koje treba preuzeti najveći dio tereta na ispunjenju ciljeva zadanih nacionalnim planom sigurnosti cestovnog prometa, ispuniti te ciljeve, to jest kako će smanjiti broj poginulih s ovakvom organizacijom. Ljudski gubici su nenadoknadivi, a Hrvatska u prometnim nesrećama gubi najproduktivniji dio stanovništva. I čini se da nam molitva baš ne pomaže u tome.